Ljudi, šta da vam kažem, like za palog brata, bukvalno mi je trebalo 2 dana i 3 sata ponovo da pikam Iona onako lepo, da ga odigram što se kaže na miru, da ga snimim, razumeš, i hteo sam da vam pokažem taj damage i sve sam hteo, ali pogledajte šta mi se desilo, znači ja ne mogu da verujem, stvarno sine, ono neprijatelji loši, pa je tim loš, pa je ovo loše, pa je ono loše, pa što to, razumeš, tako da pogledajte klip. I posljednju i danas ponovo taj on u džungli, kao što možete vidite zarazio sam se na heroja maksimalno i želim danas da vam pokažem novi Spirit Blossom skin, a također malo i da šurimo sa Ionom. Inače ljudi, Ion je stvarno nevjerovatni heroj, mnogo mi se sviđa, ima zanimljivih interakcija koje sam da kažem malo gledao pa nam se sam naučio, tako da nam se će biti cool. Nažalost imamo opet AFK-a, logično, znači krajnje logično, ne znam šta ste mislili da nemamo AFK-a, baš mi se zapitao, razumeš. Uglavnom treba da kerijamo ljudi, mislim da sam se malo, zapravo nisam stigao da ga igram logično, inače bi ga snimio ranije, ali mislim da sam se napravio boljim što se tiče gledanja, znači gledao sam malo kako ljudi igraju, tako da trebalo bi da budem jači i bolji. Uglavnom lajkujte taj klip, ali ljudi naravno proželim kažem veliki prozog ovdje cara na ekranu ukoliko želite pozdrav, ili možete uzvršiti ono što treba se komentariš do ono što u tom komentaru napišite hashtag banda, subscribe kao posle da bandi, naravno lajkujete taj klip, inače ljudi svi ko možda dosti jedan LOL account na giveaway, sve što treba da stavite klip, subscribe kao svoj kanal, nema notifikacije, komentar što dosta želite vidjeti kanalu i naravno ljudi nikad ne sporite o pod klip sa šedranima kako meni znam zove nevjerovatne stvari, znači ovo nam je najbolja taktika da trčite ovuda, znači najbolja od svih taktika na svetu, ne znam kako ovo ne bi radili, mislim zašto ne bi radili bolje reći, tako da vidite, ovo mi kao da igrate na botove nekako, znači samo ovaj rad, samo možete, ne seri. Au, koliko sam ja autističan, bio sam ubeđen da ću uzeti kill zapravo, ali unlucky. Jemi ga, omašili smo to Q, to jest nismo imali ranger na Q svakako, tako da, fucking lucky. Mi se možemo odlugiti, ajde, dođi, ovdje, vidi kako sarađuje drugarica moja, vidiš šta mi on sve dao ovdje, mnogo tebi hvala brati. Au, druže, pa ti moraš da umreš ipak, a? A neće da umre pa to ti, ali nema veze, uzet ćemo mu redonju, tako da da, bacit ćemo ovdje ward, čisto znamo gdje je, najsi se, vate ga za levu nuku, evo ga mrtav, ljudi brzo, nisam, ne, fuck, nažalost nismo uzeli nijedan kill, oba, ovdje ću da umrem zapravo, ne seri, au, crna pogibija braću, nisam mogo ništa, iskreno, tako da, Izradili nas braću. Ne veze šta radimo, šta je tu? Jedna sam došla varda. Jaj. Ona nas možda ubije ovdje zapravo. Jaj, doći nam Kane verovatno. Ne bi se ovdje kurčio, imaju izgleda to. Ma to znači ti pojedi to. To je to. Mrtve. Okej. Trebalo je da umre, da. Ok, nice. Ovdje sam, mogao sam da bacim W, ali teo sam ostaviti Mari kill, zato što ona malo pre praktično umrla za mene, tako da ne bi baš bilo korektno da ju nisam ostavio kill, jel, malo bi se naljutila. Bait. Veliki lul. Ok, to je to. Kako on uzeo? Neću. Nice, mrtve. Ok, ajde. Ova, aždu! Ljudi, znači više ovo već nije dobro, ovo već ne valja, znači nemoj više da mi stilaš toliko. Bio je ulti bukvalno perfektan, baš sam se onako stao, znaš, vidiš kako sam stao u mestu, čisto da pokažemo tu animaciju i sve na ovom skinu, to je bila poenta svega, ali brat ga je stilo, tako da nema veze. Fuck, zašto, nebitno je, on je solo laner, tako da znači ćemo svakako, tako da pogubit ćemo, nek uzme ono blue, što se mene tiče, ja baš nisam na tom delu mape, tako da da, drugarice, jebi ga. Ovo bi mogli ovdje da ubijemo baš, tako da ona će vjerojatno pušat, da, to je to. Čitamo mi ove debile, ljudi moji, tako da da. Jedino mi je žao na početku što nju nisam ubio, to mi je ono baš najžalije što se kaže. Aj, morat ću jednog brati. Ajde previše! Ne, ovo je već zezanje. Uzimam sad BF Sword na beku, ali prvo ćemo pokupiti malo džunglu. Inače, interesantno je što ja ne mogu da uzem kill iz nekog razloga, ne znam zašto. Bukvalno svaki sam mogao. Ne znam ko ste primijetili, svaki sam mogao, ali iz nekog razloga nisam. Tako da bilo bi baš dobro da sam imao 4 killa i sada i za klip i za sve, ali sigurno da oni neće surendati jer mi imamo jednog AFK-a, tako da bit će dovoljno interesantno vremenom. To je opet dobro. E sad, ovdje možemo doći. Ne smijemo ovdje doći. Drugarice, aj dođi vamo, odi vamo, oli vamo. Ne mogu da veram ovo zezanje. A ovo je zezanje, dođi brate. A ne može, autizam neki nešto. Dobra golema, opet mrtvi smo ovdje. Ne seri. Če, morat ću ovako ljudi, zanemarite me. O, veliki prefidan, dobro, ovo je već dobro. Ok, dobro je što sam ostavio killove, reći ćemo da je to, da, ok, nice. Nisam se nadao iskreno, ali imaju baš dobar burst, tako da da. Kakav heroj ovaj Velkos, brate, treba da ga banuju, ono, znači, ne treba, postoji igrici, brate. Ali ne, dobro se pozicionirao lik da se nalažemo, tako da nisu ga vidjeli, razumeš, oni su fokusovali mene, bacili ulti na ovu, na mene bacili Q, bukvalno sve bacili na nas i onda je ovo bilo easy za njih, tako da bilo je dobro, iskreno. Lepo odradio ovaj Velkos, Kuros tuju ako me razumete, tako da da. Idemo sada da pokupimo ovo, tako da da, nice. Idemo sada ljudi da uzimamo killove, znači sad je to cilj. Sad su cilj killovi nešto više, tako da sad na koji način i kako vidjet ćemo, ali ono, mislim da će to biti okej. Tu smislit ćemo naći način, ako me razumete. Tako da da, bekamo se ovdje, imamo dosta golda, znači dosta. Uuu, koliko meni ovo fali, 100 golda? A ne, nije 100, nije 100. Nije 100 neki trip. Fali mi 200 golda zapravo, tako da unlucky malo. Ali jebi ga, nema veze, mislim ono šta radimo, ne mogu da uzmem, ali kupit ću bar ovo, tako da to je okej. Vidite, fali mi baš, dobro, 150, tako da eto, šta radimo. Oni izgleda hoće Heralda da uzmu, ne znam samo čemu to. Ja mogu da odem, ne, ja ću bot da idem, ovdje vidim killove, znači ja vidim killove, ova može da uzme kulu. Tako da, ili mid, brati, a u ovom je baš sad ono gust izbor, nažalost ova je mrtva 100%, znači sada će doći njihov top laner, je na aparatima, to je super. Tako da, ko njima top laner uopšte, a ovo je otišao AFK 1.04, brati, tako da, nice man. Ajde ubijemo ovu, ljudi, moram jedan kill da uzmem, ono, za vas, znači za vas, ne za sebe, nego za vas, razumeš, tako da, ajde, molim te, ono, znači ako mi uzme ovari, slučajno, Okej, pa ne bi bilo lepo da nisam uzio jedan, morali smo ovako, znači da se bacimo malo da bi ga digo, tako da šta da radimo ljudi, i ta vremena su došla, tako da eto, ali opet, njihov to planer je gore, gore je luda, ovi su ludi, da, ne trebam ja njima, ja definitivno treba budem na botu, zato što ono, ovaj lik je sam, Jorek ubi igrat, nešto dugo, znaš, bili živi, rekao šta se dešava, Beki, ajde probamo ovdje nešto, ali ja ne znam sad gdje su oni, znaš, to mi malo nesno. Jel nekako mi je logično? Logično da budu na botu, zašto ono kao ova može veliko da uzme kulu ovako, ali ono, kako god, meni je svejedno da, zmaj clear odličan na 9. levelu, šalim se, ovo je drugi zmaj, tako da ono moramo to poštovati. Ne, ovo je bilo skroz okej, e sad, da li ovdje možemo da gankamo ili nešto, ja ne bi, znači ja bi samo pokupio njemu ovo, e sad, meni je interesantno kako oni ne provaljuju da oni imaju zapravo igrača više, možda su i provalili, zašto onda ono, malo bi se više trudili, nekako mogu samo da igraju za late game i vjerovatno bi nas doveli, tako da ono, a brate, a mogla si mog, a brate, ova debil ono. Ne boj se ništa drugarice, to je to, mogo sam ja dići, ali nebitno. Tako da ono, nebitna priča. Uglavnom, valjda je provalio zašto mu nisam ostavio, zašto je pokupila svakog mog, ono, malo XP, levo desno, gore dole, gore desno. Dalje moguće ljudi, dalje moguće da su nam surrendali, ne mogu da verujem, brate. Uglavnom, like, share, subscribe, klip, šta nam kažem, surrendali nam, unlucky, bucky. A idi bre u kura.